A u studiju Novog dana s nama je Mirando Mrsić. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Očekuje se raspad situacije oko ministra zdravstva Milana Kujundžića. Vjerujete li zaista da je pritisak sada toliko velik da će ili ministar sam dati ostavku ili će ga vlada smijeniti? Pa, ministar Kujundžić je očito reprezentant jednog HDZ-a, onog Senaderovog od HDZ-a u kojem je taj nekretninski biznis bio dosta razvijen, ali ono što je paradoks da će ministar Kujundžić otići ne zato što je loš ministar, što nije napravio niti jednu reformu, što nam je zdravstvo u kaosu, nego zbog toga što je eto muljao sa nekretninama. I to je paradoks i Plenkovićevog mandata i paradoks samog premijera. Dakle, trebao je već prije shvatiti da Kujundžić nije osoba koja bi mogla biti ministar zdravstva. Mi smo tražili njegovu smjenu u Saboru, on ga je zdušno branio, to je bilo prije jedno mjesec dana. Prema tome, evo, čemu se sada desilo, prije mjesec dana je bio divan, krasan ministar, a sada danas će ga smijeniti. Kad govorimo o nekretninama, čini se da se svaki dan otkrivaju neki novi detalji. Je li tako sa svim političarima u Hrvatskoj? Bi li se svakome zapravo, kada bi se krenulo u duboko istraživanje, pronašla povezanost sa nekim komu je posudio novac, krediti pod čudnim uvjetima, nekretnine koje nisu dobro ili dovoljno precizno upisane u povjerenstvu, u imovinske kartice? Očito da HDZ-u bi trebalo, dakle, napisati menu, jer kako se ispunjavaju kartice, dakle, kao za povjerenstvo za sprečavanje sukoba interesa. To ispunjavamo svaki dan, to nije tako komplicirano. Treba biti transparentan i jasan i onda neće biti problema. Ali očito da u HDZ-u imaju problema sa ispunjavanjem. Kako je ministar Kujundžić reagirao na cijelu tu seriju otkrića oko svojih nekretnina i imovine? Pa bahato, kao što inače on se i ponašao, tako se ponašao i u Saboru kada smo mu ukazivali u to da ne radi dobro, da reforme se ne provode, da 26 milijardi kuna ulupamo svake godine u zdravstvo, da nisu zadovoljni niti pacijenti, niti ljudi koji rade u sustavu, da nam je sustav u kaosu, neorganiziran. On se branio jednim bahatim stavom, osobnim stavom, dakle bez argumenata, tako da i sada pokušao na isti način se izvući iz ove afere, ali očito da je puno tih stvari koje su mu se zaredale jedna za drugim i praktički je to neobranjivo, koliko god on tvrdi da su to tehničke pogreške, ali ima nešto što se zove percepcija u javnosti i građani vrlo jasno sada ukazuju da je on problem. Čini se da nijedna vlada ne uspjeva riješiti pitanje zdravstva. Zašto? Iz razloga što kada dirnete u zdravstvo morate dirnuti određene centre moći, određene monopole, morate racionalizirati bolnički sustav, on je taj koji generira najveći gubitak u zdravstvu i tu je potreban konsenzus stranaka u Saboru, ali očito da unatoč tome što svi to ponavljamo, niti u jednom trenutku do sada nismo došli do tog trenutka da sve stranke zajedno sjednu i kažu hoćemo imati takvo zdravstvo, tako ćemo imati reformu i svaka vlada koja bude došla će to provoditi sa određenim možda nekim malim modifikacijama. Svaka vlada koja dođe krene sa nekom svojom reformom koja na kraju završi sa fijaskom. Zdravstvo je veliki gutač sredstava iz proračuna i sasvim sigurno da svaka sljedeća vlada će se morati uhvatiti u koštac s time. Postoje kratkoročne mjere, postoje dugoročne mjere, sve se zna što sve treba napraviti, samo treba političke hrabrosti da se to učini. Ministar Kujundžić nije to imao hrabrosti, nije to ni želio napraviti, sve je gurao pod tepih i kad smo to ukazivali, Plenković je cijelo vrijeme govorio da je on izvrstan ministar, da je jako dobar ministar, evo mu ga sada. Idemo čuti što kažu u SDP-u, vašoj bivšoj stranci. Naime, jutro se delegacija SDP-a položila vijence povodom Dana međunarodnog sjećanja na holokaust, a govorio je i jedan od članova delegacije upravo o slučaju Milana Kujundžića, odnosno smjene ministra zdravstva. Znate sami da danas se očekuje neke odluke Plenkovićevih ministara. Plenkovićevih 13, sada već Plenkovićevih 14, od 20 ministara 14, odnosno 13 je smijenio. Sjetite se sami, od Pave Barišića, Martine Dalić, preko Kuščevića, Gorana Marića, sve do Tolušića, Murganić i Gabrijele Žalac. Kaos, korupcija, muljanje sa imovinskim karticama, muljanje sa zemljištem,
muljanje sa nekretninama. I tu se ponovo dobro sjeti Ane Frank. Veličina čovjeka ne leži u bogatstvu i moći, nego u njegovom karakteru i dobroti. Da parafriziram Anu Frank, veličina ministra ne leži u nekretninama, pokretninama, muljanju sa imovinskim karticama, nego u njihovom radu, predanošću i apsolutnom predanošću svom poslu. Kao što vidite, ministri umjesto da vode svoja ministarstva, grade kuće, bave se potpuno drugim poslom. Zato danas imate dvije skupine Plenkovićevih ministara. Jedna skupina ministara ne zna ispuniti imovinsku karticu ili mulja sa imovinskim karticama, a druga skupina ministara opravdava i kaže da su to formalni razlozi. Pa čak i Plenković je u nekoliko navrata rekao, pa to je samo formalnost. I to je ono što se moramo zabrinuti. Moramo se zabrinuti jer se danas dešava da HDZ-ov župan tuče ženu, HDZ-ov gradonačelnik tuče novinare, a obzirom da su već počele raspodjele novog ministra zdravstva, imam dobar prijedlog, barem ja mislim da je dobar prijedlog, možda je najbolja kandidatkinja za novog ministricu zdravstva HDZ-ova zamjenica ravnatelja Vinogradske bolnice koja fizički napada svoje djelatnice. Pa već kad imaju župana koji tuče ženu, kad imaju gradonačelnika koji tuče novinare, pa neki imaju i ministra koji tuče svoje zaposlenike. Dakle, mislite da će danas pasti ostavka ministru Kujundžiću? Pa, čitajte ono što kaže njegovi suradnici. Pored takvih suradnika ne trebamo suparnika. Pored takvih prijatelja, državnih tajnika i pomoćnika ne trebamo neprijatelja. Nas ne zanima više HDZ, nas ne zanima ko će biti novi predsjednik HDZ-a, to je gotova priča. Nas zanima samo ono što su nam ostavili. Ostavili su nam kaos i korupciju. Kaos u policijskom sustavu, pa pogledajte ove policajce, specijalice koje reketare. Kaos u socijalnom sustavu, kaos u zdravstvu, kaos u zemljičnim knjigama. To su sve vaši naslovi. Naslovi vaših portala, novina, tiskovina, dnevnika, tjednika i to je činjenica. To nas zanima. Ostavimo njima. Plenkovićevih 13 postaje Plenkovićevih 14. Promijenio je cijelu vladu. Ponovit ću zbog koruptivnih radnji, muljaže, neispunjavanja, lažnog ispunjavanja imovinskih kartica i to je današnja Hrvatska. Što kažete na ovu izjavu Ranka Ostojića? Pa, Rajko Ostojić je zadnji koji bi trebao govoriti o ministru Kujundžiću. On je bio ministar u vladi Zorana Milanovića, kojeg je Zoran Milanović smijenio zbog toga što nije provodio reforme i zbog toga što mi u to vrijeme u Milanovićoj vladi nismo napravili taj iskorak koji smo trebali napraviti. To se od nas očekivalo da napravimo racionalizaciju u zdravstvu. Kolega Ostojić je bio ministar koji to nije proveo, prema tome i bio je u istoj poziciji kao i Kujundžić, tako da nije baš osoba koja bi trebala govoriti o ministru Kujundžiću. SDP, koliko vidim, ima sada kandidata za ministra zdravstva i ja bih rado vidio program što SDP u zdravstvu misli napraviti. SDP po vašem sudu kandidat za ministra zdravstva? Pa, tu se spominje kolega Srića, kolega Vrdoljak, izlazi se van sa ministarskim foteljama, mislim da je to ipak prerano, izbori će biti u neko vrijeme, ali još uvijek je prerano licitirati sa imenima, ali ono što bih ja radije vidio je program. Dakle, koje reformu, kakvu reformu, što to znači za građane, što to znači za zdravstveni sustav, kako ćemo racionalizirati bolnice, smanjiti taj dug bolnica, povećati plaće ljudima u zdravstvu, ali da opet omogućimo da bolnice imaju i za lijekove i za potrošni materijal. I to je ono što mi u Demokratima vrlo jasno kažemo, da sve ono što mislimo napraviti da treba jasno reći građanima sada kada se ide na izbore, a ne govoriti u floskulama zamotano u papir, a onda kad se dođe na vlast kaže to nismo tako mislili, to, dakle ne želimo to raditi. Prema tome, vrlo jasne, konkretne poteze u zdravstvu, to očekuju građani i mi ćemo Demokrati izaći sa našim programom vrlo brzo. Vrlo jasno najavljujete ili tvrdite da se priprema koalicija, velika koalicija SDP-a i HDZ-a. Koji su temelji ili na čemu temeljite takvu procjenu? Pa u politici uvijek trebate gledati jedno, dva ili tri koraka unaprijed. Ono što se sada dešava i što se vidi da niti jedna stranka neće
imati takvu većinu da će moći sama formirati vladu nakon parlamentarnih izbora i kratkotrajno i kratkovidno je to gledati sada, idemo da osvojiti dakle, što više mandata na račun nekih manjih stranaka i ne omogućiti da se te stranke okupe, okrupne, jer dakle, njihove glasove će don't prebaciti u velike stranke, u SDP ili HTZ, ali to im neće biti dovoljno da formiraju vlast, odnosno da formiraju vladu. I ono što ja cijelo vrijeme pitam, ok, sada odbijate od sebe te stranke, a s kime ćete koalirati u SDP-u, dakle u Saboru, s kime će SDP onda moći napraviti koaliciju koja će imati dovoljno ruku da se formira jedna lijeva vlada lijevo centar, što je potrebno Hrvatskoj, jer inače ćemo otići skroz u mrak u negdje u urbanizam ili nešto što se dešava u Poljskoj. I možda to neće biti sada u prvom koraku, ali sasvim sigurno da ako se ne bude mogla formirati vlada, da će biti onda još jedni izbori u kojem će situacija biti još i kompliciranija, bit će još više rascjepkano. Mi idemo onim putem što se vidi u Europi, da se biračko tijelo mrvi i cjepka, i onda će jasno biti veliki pritisak sa strane i građana i vanjskih faktora da se formira ta jedna vlada, odnosno da se formira koalicija SDP-a i HDZ-a. I to sam pokušavao kolegama iz SDP-a reći, da sami sebe sa odbijanjem tih manjih stranaka sebe guraju ka toj velikoj koaliciji. Jednostavno nisu prepoznali trenutak da u ovom trenutku u Hrvatskoj je potrebno ići sa dva bloka. S jedne strane SDP i HSU i HSS, a s druge strane jedan blok tih lijevih stranaka, Građanskog centra, GLAS, IDS, Demokrati, PGS, Laburisti, Nova politika, Start, dakle sve te stranke koje su sada na tom političkom tržištu, ako se zajedno okupe, ako zajedno izađu na izbore, mogu polučiti dobar rezultat i biti koalicijski partner koji će dovesti do toga da u Hrvatskoj se dese promjene, da maknemo taj HDZ sa čela države, i s druge strane bit ćemo korektiv SDP-u i SDP-u vladi da provede reforme koje ćemo obećati građanima kada budemo u izborima. Kako je stanje sada u parlamentarnoj većini? Može li se nešto bitnije uzdrmati ili promijeniti ostavkom, odlaskom Milana Kujundžića iz vlade? Pa ne, Plenković se cijelo vrijeme bojao od povratka Kujundžića u Sabor, jednostavno zato što ministar Kujundžić pripada jednom desnom spektru, on je bliži Stieru, bliži je Miljanu Brkiću, bliži je Glasnoviću i ovoj ekipi oko njega, Zekanoviću, i očito da kad dođe u Sabor da će taj njegov glas biti bliži toj jednoj ultra desnoj struji nego samo mainstreamu HDZ-a. Ali u ovom trenutku mislim da Plenković baš nema puno manevarskog prostora i da ako Kujundžić ne da danas ostavku, da će on reći tajnici, molim vas, pripremite razrješenje za ministra Kujundžića. Dakle, ne očekujete bilo kakve promjene u parlamentarnoj većini, zapravo izbore koji neće biti uvjetno rečeno prije vremeni, iako smo ušli u ovu... Pa izbore neće biti, jer smo sad u izbornoj godini, ono što sasvim sigurno da taj jedan glas neće poremetiti bitno većinu u Saboru, i Plenković ima komotnu većinu i niko neće sada tu većinu... Ovisi li ta većina o Milanu Bandiću i pitanju donošenja zagrebačkog GUP-a, odnosno svojevrsne napetosti ili međusobnih propitivanja oko odnosa HDZ-a i Milana Bandića u Zagrebu? Neki iz HDZ-a najavljuju ili traže da se raskine ta koalicija? Pa to je više zbog unutarstranačkih izbora u HDZ-u i pozicioniranja tih ljudi u HDZ-u, nego što je to nekakav ozbiljan zahtjev. U Skupštini grada HDZ drži stranu Milana Bandića, a u Saboru je obrnuto, i to je jedna trgovačka koalicija koja će trajati. S druge strane, kod Bandića imamo kolega koji znaju da više neće biti u Saboru, pa onda nek to traje što duže. Sasvim sigurno da povratak Milana Kujundžića u Sabor neće dovesti do problema u saborskoj većini. Mi plovimo
prema redovitim izborima koji će biti ili u 6. ili u 9. mjesecu. Sasvim sigurno da Plenković želi da ovaj period u kojem se on sada osjeća jako dobro, a to je da predsjedavanje Evropskoj uniji, odje on se tu kao riba u vodi, ali očito vidite da u zemlji baš i ne zna kako voditi državu, će taj period onda odraditi i nakon toga idemo u izbore. Pratimo jutros svjedočenje novoizabranog predsjednika Republike Zorana Milanovića. Još uvijek traje to svjedočenje na Županijskom sudu u Zagrebu u slučaju afere Dnevnice. Može li ili hoćemo li nakon više od 3 godine dobiti presudu? Hoće li ona na neki način biti politički štetna za sve koji su bili vezani u Sauhu, pa time i Zorana Milanovića? Pa to je jedna neugodna epizoda za predsjednika Milanovića, međutim on je vrlo jasno rekao da on s time nema ništa, dakle on je bio u formaciji njegovog predstavnika ureda, ali oko toga se predsjednik vlade ne brine, mislim da i u svjedočenju će on to tako postaviti. To je, dakle, što se tiče same presude, vidit ćemo što će presuditi sud, tu je dosta nedoumica, ali sasvim sigurno da su novci uzeti i da novce je sa tim falsificiranim putnim nalozima neko digao i neko podijelio. E sad, ko i šta, to će reći sud. Idemo prokomentirati situaciju oko dječje bolnice Srebrnjak. Sada je u tijeku ponovo sjednica upravnog vijeća na kojoj se ponovo očekuje već drugi puta eventualni izbor. Tko zapravo upravlja u ovom trenutku svim događajima oko smjene bivšeg ravnatelja, izbora novog ravnatelja dječje bolnice? To je vrlo jasno da iz svega ovoga, jer vidim da je ekspresno smijenjena članica upravnog vijeća koja je bila suzdržana kod izbora kandidata Milana Plandića, to je kolega Korolija Marinić, i očito da se Milan Bandić zainteresirao za Srebrnjak u onom trenutku kad je Srebrnjak dobio 60 milijuna eura taj projekat, i to je u stvari priča ko će kontrolirati taj projekat, ko će davati prijedloge što će se kupiti, kako će se kupiti, ko će natječaje provoditi, ko će graditi, i očito da su kumovi Milan Bandić to vidjeli kao dobar način zarade, i to je razlog zašto je Nogalo smijenjen zajedno sa onim zemljištem gore u Brestovcu, gdje se eto Srebrnjak, koje je to da zemljište u temeljnom kapitalu, usudio graditi jedan rehabilitacijski centar za djecu, a već su Milan Bandić i kumovi su podijelili tu zemlju gore na toj drugoj stanici gdje će vjerojatno biti kafići, i ko to zna šta će biti gore još. Tako da su to dva krimena Bore Nogala zbog kojih je on morao otići. Inače, on je bio i dobar sa Milanom Bandićem. Svake godine Milan Bandić je dugove Srebrnjaka pokrivao. Dakle, Srebrnjak se širio i postao jedna dobra, respektabilna bolnica. Ali eto, to očito da su se razišli na tom pitanju. I očito da je Milan Bandić jako odlučan da se to napravi, jer evo, promijenjeno upravno vijeće. Meni je žao što neki ljudi koji su u upravnom vijeću ne vide da su postali moralne krpe i da su možda trebali dati ostavku i otići iz tog upravnog vijeća, jer to što rade nije moralno i nije nešto što će donijeti dobrobit samom Srebrnjaku. Ostanite s nama dok razgovaramo, čekamo i početak preskonferencije zakazane u Hrvatskom ministarstvu zdravstva. Ovog puta riječ je o koronavirusu. Idemo pogledati posljednje detalje oko širenja koronavirusa diljem svijeta, koja izaziva sve više zabrinutosti. Dok se u Kini nastavlja karantena, uvode sve strože mjere, nepoznata bolest o kojoj se još uvijek ne zna puno, nagnala je mnoge zemlje da budu oprezne. Hrvatske vlasti tvrde da za sada nema izravne opasnosti, pa čak ni od skupine kineskih turista iz Wuhana koji su jučer ušli u Hrvatsku, već danas otišli u Bosnu i Hercegovinu. Skupina kineskih turista u srijedu je doletjela iz Wuhana dan prije nego što je taj grad stavljen u karantenu. Sletjeli su u Milano, gdje su pregledani, nikakvi simptomi zaraze koronavirusom nisu otkriveni, a zatim pravac Hrvatska, autobusom do Plitvica, u nastavku Dalmacija do Neuma, zatim Mostar i Sarajevo. Mi smo njima odmah na
graničnom prijelazu, da li sve informacije, u kom slučaju se treba javiti i kome se treba javiti. I pitalo je se za njihovo zdravlje, jesu li zdravi, svi su potvrdili da su zdravi i to je zapravo sasvim dovoljna mjera u ovom trenutku. Više od toga zapravo nije potrebno. No možemo li biti sigurni da u inkubaciji ne prenose virus? Ta mogućnost postoji. Da, u odnosu na broj stanovnika toga grada ispada da je šansa da je netko od njih u inkubaciji bolesti 1 na 10 000. To je manja šansa nego što je šansa da ima tuberkulozu netko ko nam dođe iz zemlje jugoistočne Azije. Puno manja šansa. No, u međuvremenu megalopolisa 10 milijuna stanovnika je praktički zatvoren. Gradi se nova bolnica. Dragovoljci stižu s raznih strana Kine. U medijima ih predstavljaju kao heroje. Medicinska sestra, članica komunističke partije koja prekida porodilni dopust netom što je rodila drugo dijete, samo je jedan od mnogih koji se stavljaju na raspolaganje. Sve je više izoliranih. Dobro sam, nema problema, hvala, bit ću okej. Početni simptomi nakon infekcije uključuju vrućicu, psihičku nelagodu i suhi kašalj. Treba oko 10 dana da bi se stanje pogoršalo. Trenutno imamo više pacijenata s blagim do srednje razvijenim simptomima. Onih s teškim simptomima relativno je malo, no njihovo stanje će se razvijati. Prema našim zapažanjima, bolest se može širiti za vrijeme inkubacijskog razdoblja koje traje 10 dana, najkraće 1 dan, najdulje 14. Ovo je vrlo različito od SARS-a. I Koreja bilježi treći potvrđeni slučaj bolesti. 54-godišnjak je radio u Wuhanu. Sletio je 20. siječnja, nije imao nikakvih simptoma u trenutku ulaska u zemlju. U Pariškoj zračnoj luci rutinske kontrole putnika iz Kine. Kad smo išli u zračnu luku, mjerili su ljudima temperaturu. U avionu samo su nešto čistili i svi su nosili maske tijekom leta. Isprva nismo htjeli nositi masku, ali su nas više manje natjerali i uvjerili nas da je to za sigurnost, ali mislim da smo prilično sigurni u Europi. U Kini pak vlada opravdani strah. Riječi utjehe pokušava poslati i Papa Frane. Želio bih biti u bliskosti i moliti za ljude koji su bolesni zbog virusa koji se proširio Kinom. Neka Bog pruži pokoj mrtvima, utješi njihove obitelji i podrži veliki napor kineske zajednice u borbi s epidemijom. Wuhan je pod opsadom, ali jasno je da se ne može odseći od svijeta, to se nije radilo ni s ebolom. Kao što se ne mogu zaustaviti turisti iz Kine koji još ne pokazuju nikakve simptome. Jedino što je moguće, kažu stručnjaci, je stalno pratiti stanje, na vrijeme prepoznati prve simptome i krenuti s liječenjem. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Evo, tako to izgleda prema posljednjim informacijama. Za nekoliko trenutaka uživo smo u preskonferenciji Ministarstva zdravstva. S nama i dalje Mirando Mrsić. Kratko, trebamo li biti zabrinuti zbog širenja virusa? Pa ne, mislim da tu treba imati vrlo jasan stav da pođete od sebe, prati ruke, čuvati se odlaska na velike skupove. Kad imate simptome, ostati doma. Dakle, najvažniji ste vi sami, da država i zdravstvene vlasti ne mogu zaštititi, najbolje se možete zaštititi vi sami. Ozbiljno je, Kina je poduzela vrlo opsežne mjere i ja, nakon ove jednog straha na početku, ja mislim da će se ta panika pomalo smiriti. Hvala vam, bio ovo Mirando Mrsić iz Demokrata, uživo u studiju Novog dana.